Nešto više od prije godinu dana došlo je do nezapamćenog zločina u Gorici, na Sveti Stipan, dakle mjesto u Grudama. Ja sam godinu dana šutio i čekao da vidim što će se dogoditi, odnosno što će nadležne institucije po tom pitanju uraditi. Ovdje su određeni zastupnici se bavili tim pitanjem i ja jednostavno, iako imam dosta informacija, nisam želio o tom polemizirati. Kako kažem, upravo rekao sam sam sebi, godinu dana je dovoljan rok da se po tom pitanju nešto učini i imam nešto drugačiju sliku od one koja se plasira u medijima i želio bi ovdje iznijeti i želio bi da se jasno o ovom pitanju može polemizirati, kako već rekao. Dakle, ja vjerujem da je ovaj nakaradni sustav, ja to moram tako reći, odgovoran za ovo što se dogodilo na Stipandanu Gorici i odgovoran je zato što Stipandan Gorici nikad više neće biti ono što je bilo. Dakle, što je urađeno da se od tada, da se takav zločin ne ponovi? Držim da je odgovorno niz institucija. Prije svega Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne skrbi, zatim Ministarstvo unutarnjih poslova, pa onda i Uprava za indirektno oporezivanje, pa mjesna zajednica Gorica, pa općina Grude i tako dalje, da sad ja ovdje ne nabrajam. Ovdje ću moram izdvojiti ministra MUP-a, koji je, koliko znam, jedini učinio promjene vlastitom resoru, ma šta god tko o to mislio, i te promjene su li dobre ili loše, to ćemo, evo, sačekati, bit ćemo svjedoci, vidjet ćemo jesu li bile dobre loše. Međutim, gospodine Pejiću, držim da je vaše ministarstvo jedno od najodgovornijih za ovo što je zatvorilo. Nisam vas čuo da ste bilo što rekli, a kamo li napravili po tom pitanju. Dakle, kako se može dogoditi da je netko u sustavu pripadnik KVO i u sustavu je sve do onog trenutka dok treba sustavu. Međutim, kad sustav više ne treba, on je izvan sustava. Kako se može dogoditi da osoba, pa ima PTSD, prijeti duže razdoblje i nitko na to ne reagira? Pazite, na čemu ste institucije koja direktno bi trebalo reagirati? Kako se može dogoditi da takva osoba ima pušku? Kako se može dogoditi da takva osoba nije pod nadzorom? Mislim da bi na ova pitanja vi sami sebi trebali odgovoriti, budući da ste na čelu ministarstva koja je direktno za to odgovorna. Kako se može dogoditi da takva osoba nema zdravstveni kadar? Jeste li se zapitali do sada? Ja samo čekam hoće li se išta dogoditi. Oba ministarstva su ugurda, vas znamo ime. I samo čekam hoće li se išta dogoditi. Ništa se ne dogodi. Apsolutno se ništa ne događa. Godinu dana je prošlo. Dakle, ja ne želim ovdje govoriti o vašoj pojedinačnoj odgovornosti. Ja govorim o sustavu. Sustav je kriminalan i kako tako nepotistički, uhljebistički, djeluje i radi. E tako se onda i ovo zlo dogodilo. I da se sada barem krene u reforme koje prodiru samu srž problemu, ništa se ne radi. Ja vas sad ovdje mogu pitati koliko ljudi prima lažnu mirovinu temeljem PTSP-a. Ne možete znati, znam da ne možete znati zato što se lažne mirovine namještaju. I zašto se onda takvim ljudima dozvoljava da budu u lovačkim društvima? Koliko sada ljudi iz PTSP-a u nosa puške? Ne mogu, znam da ne znate. Ne trebate me gledati, znam da ne znate. Jer ne možete znati zato što se takve stvari u ovom vašem sustavu na kojem ste vi sada, nažalost, ili na sreću, na čemu, događaju se. I to su problemi. Dakle, niko u medijima ne spominje osobu koja je direktno sve znala što se događa. Načelnik općine Grude kaže neki dan na sjednici vijeća, imam svakodnevne informacije iz Ministarstva unutarnjih poslova. Pa kad imaš, što ne reagiraš? Što se ne reagira, ljudi moji, na ovo? Pa dva života su tu nestali. I znači, godinu dana bilo prošlo. Došao jedan Stipan Andović, i drugi, i treći, i peti, i sedmi. Pa ljudi moji, nije to rješenje. Nije to rješenje. Ja vas sad otvoreno mogu pitati svakoga tko mi može reći koliko osoba PTSP-a ima oružje u kući.
I da se zna da ima oružje. I vi mi ne možete to ni reći, zašto? Zato što treba znate, on ima, mi smo to napisali, njemu treba, jer on to zna. To meni, to je ti ljudi to govore. I sada, kad se opet zlo dogodi, neki je tamo uzeo pušku nešto napravio, pa neki tamo taj što je to napravio, je možda treba biti u sustavu. Možda nije trebao biti tada, na taj dan tu. Možda je trebao biti u određenoj ustanovi. I možda i ko zna koliko danas treba biti u takvim ustanovama, a da mi ovdje sjedimo, ministarska plaća ide, paušali komu idu i sunčan je biti. Ljudi moji, ovom treba razgovarati. I ovo je nužno da bude točka dnevnog reda. Jer kad se opet zlo dogodi kasno. Zahvaljujem. Zahvaljujem zastupniče Panić.